kontinuitet velikih rezultata hrvatske vaterpolske reprezentacije nastavljen, ali evo sad ću imati jedan prvi malo ozbiljni razgovor s igračima, da im kažem da još mi apsolutno ništa nismo napravili. Napravili jesmo, ali ništa još uvijek. Otvorili smo vrata Pariza, otvorili smo put ka medalji, to je ono što mi želimo. Napravili smo jednu veliku stvar jučerašnjom pobjedom, nisam htio ni govoriti, negdje i u Dohi na svjetskom prvenstvu, mi smo sada od ove tri reprezentacije najbolje plasirana reprezentacija koja ide u grupu A sa Španjolskom, Australijom i mislim da je Južna Afrika, križamo se sa grupom B u eventualno još mini finala ukoliko bi došlo do nje, a to bi negdje nosilo Brazil ili Kinu. Samim tim negdje vrata Pariza su otvorena i tamo. Mislim, napravili smo jednu veliku stvar, ali mi branimo europsko zlato, svjesni smo toga. Svjesni smo da igramo dobro, da imamo kvalitetu i sad je na meni da igračima u ovih dan i po, manje od dana i po, pokušam objasniti. Posvijest je zafrkana stvar. Ja znam da negdje posvijest je svima nama. Meni ne, vjerujte mi, ali svima negdje i ljudima koji vole, prate vaterpolo, je posvijest negdje Mađarska koja nije ovdje kompletna. Ali Mađarska je izuzetno jaka, izuzetno opasna i to je ono što moram igračima jasno da do znanja, da to u posvijesti ne smije uopće biti prisutno, jer znam koliko će nas teška utakmica čekati, protiv protivnika koji igra sjajno, protiv protivnika koji je napravio veliku stvar, ali ja sam rekao, mi želimo ovdje otići do kraja, želimo igrati finale, želimo uzeti zlatnu medalju, tako da evo, čeka nas teška utakmica. I moramo napraviti sve da iskoristimo ovu priliku, da u jednoj stvarno predivnoj atmosferi nošeni našom publikom i mislim da igramo dobro, da imamo pravo vjerovati da možemo otići do kraja, ali moramo napraviti sve. Pa da, ja sam rekao da smo mi jučer oduševili gledajući u tu utakmicu protiv Srbije. Negdje dok sam gledao ono iz Dubrovnika, onako letimično i njihovo igru protiv Italije i protiv Grčke, mi je bilo onako negdje, pa ajde, igra je neopterećena, međutim jučer u jednoj kvalifikacijskoj utakmici četvrtfinala da su onako zrelo odigrali, onako sa, kako bih rekao izraz, znate na što mislim, sa tako veličanstvenim šuterima, taj mali broj dva, Tatari, ovog znam, Bigvarija, on je već bio, Adam, Nađi, Fekete, imaju petoricu, šestoricu fantastičnih igrača, Burjan na desnoj strani, Ljevak. Tako da, evo, kažem, čeka nas strašno teška utakmica, obrana će morati biti bolja nego što je bila jučer protiv Grčke. Može još bolja. Pa morat će biti bolja, u svakom slučaju će morati biti bolja. Barem taj nivo koncentriranosti i agresivnosti koje smo imali. Tako da, evo, kažem, strašno teška utakmica nas čeka. Faktor osmog igrača, koliko je on značajan psihološki za ovu ekipu? Pa znači, jer i oba izbornika, i grčki i mađarski, kažu da je Hrvatska jaka reprezentacija, ali još jača ovaj kad igra kod kuće. Apsolutno, ja sam igračima rekao, oni će vam biti tu. Ono čega sam se ja bojao 22. u Splitu, bojao sam se da je to jedna mlada reprezentacija koja će izgoriti u toj atmosferi, u onom predivnom ambijentu s Paladima. Međutim, evo, oni su vrlo brzo maturirali u tom dijelu, pokazali jednu psihološku stabilnost i sad je to sigurno iskustvo. I kad sam govorio, ako se sjećate, da nikada nema vraćanja u prošlost, ali ako se možemo barem malo ono okrenuti prema nazad, onda to moramo iskoristiti na način da imamo to jedno iskustvo igranja pred takvim divnim navijačima, publikom. Meni je, ja sam strašno ponosan na tu činjenicu da smo postali reprezentacija koju ljudi vole, koju ljudi prate. Vidjeti tu djecu sa roditeljima, sa kapicama na glavi, to je nešto što me čini strašno ponosnim i evo, mislim da je to jedan veliki, veliki nama vjetar u leđa i da ćemo ga znati iskoristiti.